Bog svima dragi moji, dobro mi došli. Danas ja sam Ivana Plehinger. Mnogi mi pišete da imate probleme sa spavanjem u ovo vrijeme, što me ne čudi s obzirom na sve što se događa. I htjela sam s vama podijeliti ono što znam i ono što meni pomaže već godinama i zbog čega nemam nikakvih problema sa spavanjem. Dakle, jako je važno o čemu razmišljaš netom pred spavanje. Izbjegavajte bilo kakva zabrinjavanja. Ja znam da sad mnogima od vas to zvuči, lako je to reći. Ja ne mogu kontrolirati svoje misli. Međutim, ti si jedini koji kontrolira svoje misli. Ono što je važno je da primijetiš trenutak u kojem si počeo razmišljati nešto što ti se ne sviđa, nešto što te zabrinjava, i da to osvijestiš i da se svjesno odlučiš za drugu misao. Dakle, izbjegavajte bilo što će vas potjerati u tome smjeru, što znači nemojte nikako prije spavanja čitati portale, gledati vijesti. Općenito kažu da nije baš pametno gledati televiziju prije no što idemo usnuti, da ne valja to blještavilo pred očima prije spavanja. To je jedan od razloga zašto ja nemam televizor u mojoj spavačoj sobi i nemojte ga imati ni vi. Uglavnom, apsolutno jedna od prvih stvari koje su važne je da kontrolirate svoje misli i čitav dan, a pogotovo pred spavanje, zato što ćeš se na neki način s time o čemu si razmišljao probuditi sutra dan. I zato, kada primijetite da ste krenuli tim putem da ćete razmišljati nešto negativno, usmjerite svoju pažnju na nešto drugo. Razmišljajte, ok, što je ovaj dan bilo lijepo u mome životu? Što se danas lijepo dogodilo? Na čemu ću danas biti zahvalna u ovome danu koji je prošao? Dakle, sjetite se lijepih stvari u tome danu. Ako možda nije bilo lijepih stvari, nego su sve bile užasne, zahvaljujte se na tome što ste preživjeli taj dan, što spavate, što ste legli u svoj udoban krevet i tako dalje. Dakle, nađite barem nešto lijepo, po mogućnosti nešto na čemu možete biti zahvalni kada idete usnuti. Dakle, sa time ćete onda u svome tijelu i u svome umu i u svojoj duši provesti čitavu tu noć. To je jedna od jako važnih stvari. Također, mogu vam pomoći vježbe disanja. Dakle, jednostavno kontrolirajte svoje disanje pred spavanje tako da ćete duboko udahnuti, pa kad ne možete više udahnite još više i duboko izdahnuti, kad ne možete više izdahnite još više. Dakle, zapravo ćete potpuno usporiti svoje disanje pred spavanje, što će vam također pomoći da usnete. Recimo, jedan od trikova koji isto godinama koristim, napravim si mješavinu sa mješavinom vode, po mogućnosti solarne vode. Ako ne znate što je solarna voda i dobrobiti solarne vode, ukucajte moje ime u YouTube i riječi solarna voda i vidjet ćete, puno sam pričala o tome. Pa se informirajte, dakle, stavim 9 mjerica, ne znam kako hoćete, 9 decilitara vode, 1 decilitar alkohola, čistog alkohola iz apoteke. Tu mješavinu stavljam u bočice sa špricom i dodam eteričnog ulja unutra. Dakle, otprilike recimo 3 decilitra bude u šprici te mješavine i onda na to ja dodam recimo 20 ili 25 kapljica eteričnog ulja lavande. Vi to možete napraviti i s nekim drugim eteričnim uljem, naravno, međutim lavanda je poznata po tome da opušta, da energetski čisti i tako dalje. Tako da, recimo, ja uvijek špricam spavaću sobu prije spavanja sa time i stvarno je krasan osjećaj, jako to lijepo miriše, tako da evo vam jedan zanimljiv trik koji također možete napraviti. Još mi pišete da vam se jako često događa da se probudite usred noći. Evo što sam naučila na tu temu od mojih prijatelja koji su stručnjaci za NLP. Dakle, u tom trenutku kad se probudite, kad vidite da ne možete spavati dalje, stisnite sve mišiće na svome tijelu, ali stvarno sve. Stisnite sve mišiće na svome tijelu i onda ih opustite. I tako 3 puta, dakle, stisnite sve mišiće na svome tijelu, držite to tako 10 sekundi i onda opustite. I tako nekoliko puta. Zašto? Zato što na taj način naše tijelo dobiva signal da je, kako bih vam rekla,
da je vrijeme za to da usne. Dakle, vi ćete na takav način umjetno proizvesti to da će vam se početi spavati usred noći. Puno puta mi se to dogodilo i svaki puta je upalilo. Evo, nadam se da će vam neki od ovih savjeta pomoći u ova vremena kad mnogima nije lako usnuti, kad se budite od zabrinjavanja pretjeranog usred noći. Još vam samo želim reći, dragi moji, sve će ovo proći. Važno je da ostanemo ljudi, da ostanemo dobro, da ostanemo mirno, da ostanemo u ljubavi, da imamo povjerenje da se uvijek sve događa za naše najveće dobro, jer to je stvarno uvijek tako. Znate da vam to govorim uvijek na kraju svakog videa i to je to što vam želim. Želim vam svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas. I naravno, ako imate neke komentare, nešto što vama pomaže da vi usnete bolje, samo pišite i bit će mi veselje da na takav način se družimo i u komentarima i da i vi na takav način pomognete svima onima koji će te komentare čitati. Dragi moji, puno ljubavi vam šaljem, vidimo se uskoro, bok! Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite, pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu, bok!